Mi smo tvornica kvarca u Donghaju u Kini. Kvarcna peć izrađuje kvarcne cijevi od 2000. godine milimetar duljine od 15 mm. Po potrebi se mogu napraviti različiti promjeri i duljine kvarcnih cijevi. Cijevi se režu automatskim strojem za rezanje. Mi smo profesionalna tvornica kvarca u Kini s više od 20 godina iskustva. Ovdje je naše skladište, na zalihi imamo dosta veličina kvarcnih cijevi. Dobrodošli na vaš upit.